Ivica Prtenjača. Visoka žena. Visoka žena prolazi. Visok je njezin mir. Njezin je nemir u ramenima. I on je visok. Cijelo njezino hodanje je visoko i iznad prašine i automobila koji čekaju na semaforu, tramvaja koji kližu kroz zavoje kao kaplja krvi niz zavoj. Visoka žena prolazi, sve do pasa ona vlada sobom, tom visinom, sve do pupka ona upravlja gravitacijom i mlijekom jutra što kipi na studentskom rešovu. Visoka žena prolazi, na njoj je kratak kaputić, kratkih rukava i otvorenog kroja. Ona se nekako stisla od hladnoće u toj visini. Ne, ona ne bere jabuke. Ne, ona se ne raduje. Ne, ona nije bez straha za svoje čelo. Sve do pasa ona upravlja sobom. Njezin je ostatak u našem svijetu i posrće zajedno s nama po pločniku. Čega se sjeća visoka žena dok prolazi? Dopola ili otpola, s mirom ili nemirom? Bere li jabuku ili se češlja u tamnom oblaku, iz kojeg će na sve nas, pa i na nju, napokon pasti kiša?